skupine u društvu mogu biti integrirane. Idemo mi na malo lakše teme. Ove nedjelje kreće najglamurozniji glazbeno-scenski spektakl u Hrvatskoj, Ples sa zvijezdama. I zvijezde i mentori bruse detalje za prvu koreografiju kojom će impresionirati žiri i publiku Nove TV. Od ove nedjelje plesna čarolija ponovno će zavladati domovima gledatelja Nove TV. 13 plesnih parova u emisijama uživo borit će se za laskavu titulu pobjednika Plesa sa zvijezdama. Toliko sam uzbuđena, leptiriće, imam nekako, cijelo tijelo mi drhti kad vidim ovako fantastičan kast. Mislim da su fenomenalni natjecatelji i naši vrhunski plesači i jedva čekam nedjelju i vidjeti šta nam spremaju. Pokrete plesnih parova pod putnim okom imat će stručni žiri. Prošle godine smo se malo, uporavali u to sve skupalo, malo ispitivali teren. Ove godine ću biti malo stroža, ali neću biti prestroga. To je jedan od snova koji se ostvario. Možda nije postojao kao emisija tada, ali je definitivno kada vidim sve što radimo ovdje i što stvaramo i kako emisija izgleda i što donosi publici, to je ono čemu sam sanjao. Ni natjecatelji ne kriju uzbuđenje, ali ni tremu. Frka me je. Mislim, frka, ne? Tako da, ja osobno ulazim u nepoznati teritorij i nepoznate vode, ali zaplivat ćemo, pa ako ne, onda ćemo roniti, ne? Biće ovo zanimljiva nedjelja, pogotovo u ovom sjajnom društvu, pred mentoricom koja me toliko toga naučila, sve samo pitanje što će uspjet sve pokazati. Plesni parovi s velikim očekivanjima. Naravno, nadamo se pobjedi, mislim, svako od nas to sigurno priželjkuje, ali mi ćemo se zaista truditi, pa ćemo vidjeti kako će biti. A kroz pravi glazbeno-scenski spektakl vodit će vas Igor Mešin i novo pojačanje Tamara Los. Stvarno se trude i onda je super i jako me zanima i bit će mi inspirativno gledat kako će iz emisije u emisiju sve više napredovat. To je baš i biti onak samouvjereniji, to mi je fora i poanta zapravo. U tome tko prolazi dalje, riječ će imati i gledatelji. Neki su na glasovanje već navikli. Odlučio sam se malo razbiti te stereotipe koji su vezani za političare, da su dosadni, da nisu hrabri pred kamerama, ništa drugo napraviti osim pričati. Tko će prvim plesnim koracima oduševiti žiri i publiku, ne propustite doznati u nedjelju od 20.15 na Novoj TV. Dvije su godine od...